Draga djeco, ja sam učiteljica Indira i danas ću se družiti s vama. U današnjoj TV školi, na času bosanskog jezika za četvrti razred, ponovit ćemo neka stečena znanja o imenicama. Sada lijepo pripremite svoje sveske i olovke, jer ćete rješavati određene zadatke koje vam budem zadavala u toku rada. Tako da kada krenete ponovo u školu, vaša učiteljica će vam pregledati sve što ste radili. Zapišite u svoje sveske današnji datum. Ponovit ćemo šta su to umanjenice, a šta uvećanice. Ponovimo. Imenice su riječi kojima imenujemo bića, predmete i pojave. Imenice koje označavaju nešto umanjeno su umanjenice. Nastavci za umanjenice su ić, čić, ica, čica, a imenice koje označavaju nešto uvećano su uvećanice. Nastavci za uvećanice su etina, ina, urina i čina. E sada možemo da pređemo na vježbanje. U svoje sveske napišite umanjenice imenica. Pazite na upotrebu skupa ije ili je. Ostavit ću vas nekoliko trenutaka dok riješite svoj zadatak. Provjerite da li ste tačno uradili zadatak. Svijet, svjetić. Cvijet, cvjetić. Svijeća, svjećica. Zvijezda, zvijezdica. Oblak, oblačić. Magarac, magarčić. Ljestve, ljestvice. Kap, kapljica. Slap, slapić. List, listić. Koje umanjenice su tačno napisane? Sada ne morate ništa da pišete. Dovoljno je da pogledate, pročitate riječi, da malo razmislite o njima i da vidite gdje se nalaze greške, a koje su riječi pravilno napisane. Nakon nekoliko trenutaka opet ćete vidjeti tačne odgovore i provjeriti sami sebe. Da li ste tačno riješili zadatak? Evo ga, cvijet, tačan odgovor je cvjetić. Zatim, zvijezda, tačan odgovor je zvijezdica. Vjetar, vjetrić. Crijep, crepić. Svijeća, svjećica. Nadam se da ste imali dovoljno tačnih odgovora. Vjerujem da ste
ovo već znali i da ste sve lijepo riješili. A ako nije, nije problem, popravit ćete greške. E, sada slijede uvećanice. Napiši uvećanice imenica. Također ću vas ostaviti nekoliko trenutaka da prepišete navedene imenice i da napišete njihove uvećanice. Pa sad izvolite. Tačni odgovori su, odnosno tačna rješenja su glava, glavetina, ruka, ručetina, noga, nožurina, trbuh, trbušina, brk, brčina, haljina, haljinetina, kaput, kaputina, kapa, kapetina, torba, torbetina, slika, sličurina. Draga moja djeco, kao što znate, kada idete redovno u školu, imate i domaće zadaće. Tek toliko da malo vježbate kod kuće i da ne zaboravite ono što ste radili. Zapišite riječi i za svaku riječ napišite umanjenice i uvećanice, kao u navedenom primjeru. Ptica, ptičica, ptičurina. Zapišite riječi. Kuća, mačka, majmun, žaba, soba, zgrada i riba. Draga moja djeco, hvala vam na pažnji i bili ste divni. Vidimo se sutra. Doviđenja!